Bog, moje ime je Carmen i dobrodošli u likovnu radionicu. Za one koji ne znaju, likovna radionica je namijenjena za sve uzraste. Kroz korake objašnjavam što nam je sve potrebno od pribora, te vam pokazujem kako naslikati razne motive. Za danas sam vam pripremila jednu kišnu sliku, pošto je kod mene oblačno vrijeme. Ono što će vam biti potrebno je paleta za miješanje boja, traka za okvir slike, podloga, bilo to papir, platno, drvo, krpica, razni kistovi i voda, te naravno akrilne boje. U prvom koraku radimo pozadinu. To je igra crne i bijele boje. U ovom koraku vježbamo miješanje svjetlih i tamnih tonova kako bi dobili potrebnu tmurninu. Ja se unaprijed ispričavam zbog današnjeg osvjetljenja. Akrilne boje se veoma brzo suše, pa je bitno da konstantno koristite vodu, no opet ne previše. Dok gledate kako nastaje naša pozadina, ispričati ću vam nešto o akrilu. Akrilna boja datira iz prve polovice 20. stoljeća, a razvijena je paralelno u Njemačkoj i Sjedinjenim državama. One se mogu koristiti na mnogim različitim površinama, kao na primjer papir, platno, drvo, kamen, staklo i sl. Važno je koristiti uglavnom sintetičke kistove, jer oni ne puštaju dlačice po slici. Za miješanje boja nema neke posebne tajne. Bitno je znati koje su nam osnovne ili primarne boje, jer se miješanjem njih mogu dobiti sve ostale boje. To su nam naravno žuta, crvena i plava. No njima se u slikarskoj praksi pridodaju još i bijela i crna. U teoriji boja postoje sekundarne, tercijarne i komplementarne boje još. Dakle, primarne su nam osnovne, a ove sve ostale, pa o njima ću vam više govoriti u drugim videima. Smo gotovi s pozadinom, ostaviti ćemo je 10 do 15 minuta da se potpuno osuši. U drugom koraku radimo travu i cvijeće. Krenuti ćemo s tamnom zelenom, pa postepeno posvjetljivati.
koristim ovaj ravni kist. Moramo dobiti dojam daljine i blizine. Tamna boja predstavlja daljinu, a sad ću koristiti svjetliju zelenu i ona će predstavljati blizinu. Dobro oprat kist. Radimo svjetliju nijansu. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno mi pišite u komentare. I naravno možete mi poslati vaše slike. Sada ćemo žutu pomiješati sa zelenom da dobijemo još svjetliju boju. I nakon toga smo gotovi sa našom travom. S ovim tankim kistom radimo stabljike
za cvijeće. Uzimamo crvenu boju i polako krećemo sa laticama. Ovo je tek prvi sloj. Još ćemo ih doraditi. Popunjavam praznine. I napraviti ću još dva bijela cvijeta. Čisto da nisu svi crveni. E sad, sjene na laticama radimo s dodatkom crne. A ocvjeje ćemo kasnije s bijelom bojom. Da vam malo približim. Opet prelazim s čistom crvenom. Da lijepo izblendamo tu crnu. A sada ocijaj. Nemojte se brinuti oko toga ako vam ne ispade identično mojoj slici, jer je vaša zaista i sigurna sam posebna i originalna. Tu sam pomiješala zelenu i bijelu sa malo, malo crne. Da dobijem neku svjetlu, prirodnu boju. I sada radimo završetak, a to su kapljice, kiše. U opisu videa imate link za moj Instagram i Facebook, gdje mi slobodno možete slati vaše radove ili možda želje za sljedeći video. I ovako izgleda gotova slika. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno, a mi se vidimo u sljedeći ponedjeljak. Bok!